Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Ostanite s nama, evo što donosimo. Najava premijera Andreja Plenkovića da će se Hrvatski sabor raspustiti najkasnije 22. ožujka te da će se parlamentarni izbori održati prije europskih, u bitnome je definirala i mogući datum izbora. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvođeno županom Damirom Dekanićem posjetilo općinu Gunja. Tehnološki park Vinkovci u vlastitom edukacijskom centru za svjetlovodne tehnologije pokrenuo projekt edukacije učenika tehničkih škola. Kraju priveden projekt STEM program u osnovnoj školi u Starim Jankovcima trajao je 18 mjeseci kroz provedbu opremljeno nekoliko učionica. Najava premijera Andreja Plenkovića da će se Hrvatski sabor raspustiti najkasnije 22. ožujka te da će se izbori za 11. saziv održati prije izbora za Europski parlament u bitnome je definirala i mogući datum izbora. Ipak, kada će se oni točno održati, odlučuje predsjednik Republike Zoran Milanović koji i saziva sabor na prvo zasjedanje. No zbog propisanih pravila po kojima od dana stupanja na snagu odluke o raspisivanju izbora do dana izbora mora proteći najmanje 30, a najviše 60 dana. Predsjednik će na raspolaganju imati 4 nedjelje. Raspustili se sabor 15. ožujka, najranija nedjelja za izbore je 21. travnja, a najkasnija 12. svibnja. Raspustili se pak 22. ožujka, izbori za sabor održat će se najranije 28. travnja, a najkasnije 19. svibnja. A nakon što je premijer Andrej Plenković jučer najavio raspuštanje Hrvatskog sabora, očekivano uslijedila je i reakcija oporbe. Nakon mjeseci politikanskog kalkuliranja i dijeljenja novca šakom i kapom, HDZ je uvjeren u kratkoročne efekte od rješenja proračunske kese, obznanio okvir unutar kojega će biti održani izbori za Hrvatski sabor. Reći ćemo konačno, poručili su iz Domovinskog pokreta. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin rekao je da tajming parlamentarnih izbora pokazuje da su se u HDZ-u uplašili građana i da su shvatili poruku da se izbori moraju dogoditi, referirajući se na nedavno održani prosvjed lijevo-liberalne oporbe. Sandra Benčić iz Možemo ocijenila je da su izbori dobra vijest za tu stranku, ali i za građane koji se, kako je rekla, opiru HDZ-ovom načinu funkcioniranja, krađi, nepotizmu i korupciji. Spremni smo za izbore, radujemo se izborima i željno ih očekujemo, kao i hrvatski građani koji žele poslati poruku Plenkovićevoj korumpiranoj vladi da svojom korupcijom i svojim politikama tjera Hrvate iz Hrvatske, a uvozi stranu radnu snagu, izjavio je Mostovac Nikola Grmoja. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvođeno županom Damirom Dekanićem posjetilo je općinu Gunja. Zajedno s načelnikom obišli su gradilište novog vrtića, a potom na radnom sastanku rezimirali do sada odrađene projekte te najavili one u pripremi. Svim aktivnostima koje se poduzimaju, rečeno je i ovom prigodom, cilj je podići kvalitetu života mještanima općine Gunje. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije na čelu sa županom Damirom Dekanićem u nizu posjeta županijskim općinama posjetilo i općinu Gunja, prva postaja svetište Šumanovci, jer naime život Gunjanaca oduvijek je bio vezan i uz ovo svetište koje je prošle godine obilježilo 650 godina svog postojanja. Gdje smo upoznali župana sa problemom koji tamo nastojimo zajednički riješiti, a to je da se dovede električna energija, struja na samo svetište. I ovoga puta na dnevnom redu brojna pitanja. Jedno od njih ono vezano uz poslovnu zonu Velebit, koja je u završnoj fazi izgradnje prve infrastrukturne faze. Taj projekt je vrijedan oko 1,5 milijuna eura i tu nam treba pomoć također da riješimo jedan skretač u zonu na županijskoj cesti. Tu je evo i ravnatelj županijske uprave za ceste.
jeste danas s nama i obećali su naravno da će nam pomoći u sufinanciranju izgradnje toga skretača, tako da vjerujem da će do 25. ta poslovna zona u potpunosti biti sve okončano i sve završeno. Župan je sa izaslanstvom i čelništvom općine obišao i gradilište novog, inače prvog dječjeg vrtića, koji je jedan od kapitalnih projekata ove općine. Gdje su vidjeli da je to jedno stvarno zdanje koje nadam se da će imati kapaciteta i za proširenje, jer je zaista veliko, jer očekujem kad proradi, a što bi također trebalo biti najkasnije sljedeće godine, da će biti premalo za one potrebe koje su isprojektirane. Sastanak je nastavljen uz razgovore i o ostalim odrađenim projektima, kao i onima koji su u tijeku ili su u planu. Među njima su naravno i oni vezani uz održavanje županijskih cesta i izgradnju novih prometnica, no govorilo se i o novom mezarju, za čiju izgradnju bi uskoro trebao biti gotov idejni projekt. Naravno, sve su to projekti koje nosi općina Gunja, ali isto tako i županija osjeća odgovornost i u onom dijelu, koliko je to moguće, želimo pomoći sufinanciranjem takvih projekata i pomoći u rješavanju projektnih dokumentacija, svega onoga što ide u realizaciji projekta. A sve s ciljem boljeg života onih koji žive u ovom području Vukovarsko-srijemske županije, poručeno je iz Gunje. Tehnološki park Vinkovci u vlastitom edukacijskom centru za svjetlovodne tehnologije pokrenuo je projekt edukacije učenika tehničkih škola u Vukovarsko-srijemskoj županiji za stjecanje osnovnih znanja i vještina. Cilj je omogućiti im nakon završetka školovanja zapošljavanje na izgradnji svjetlovodne infrastrukture kako kod poslodavaca, tako i u vlastitim obrtima ili poduzećima. U Hrvatskoj je započelo provođenje dva velika projekta na izgradnji agregacijske i pristupne telekomunikacijske infrastrukture s ciljem da se svjetlovodnom infrastrukturom pokrije cijeli teritorij i svi stambeni i poslovni objekti i osigura širokopojasni pristup modernim telekomunikacijskim uslugama. Za izgradnju svjetlovodne infrastrukture nove generacije potreban je operativni kapacitet koji je u posljednjih 10 godina znatno smanjen odlaskom kvalificiranih radnika u ostale zemlje Europske unije. Veliki dio poslova koji su pokrenuti rade inozemni radnici ili inozemne tvrtke sa vlastitim radnicima. Tehnološki park Vinkovci u vlastitom edukacijskom centru za svjetlovodne tehnologije pokrenuo je projekt edukacije učenika tehničkih škola u Vukovarsko-srijemskoj županiji za stjecanje osnovnih znanja i vještina kako bi se mogli zaposliti na izgradnji svjetlovodne infrastrukture, kako kod poslodavaca, tako i u vlastitim obrtima ili poduzećima. Cilj nam je proći sve tehničke škole koje su zainteresirane u Republici Hrvatskoj da prođu kroz naš edukacijski centar. Pošto smo iz Vinkovaca, prvo smo krenuli sa tehničkom školom Vinkovci s kojom imamo dugi već 2 godine neke ozbiljne suradnje i većina profesora u tehničkoj školi Vinkovci je baš završilo trenersku školu u edukacijskom centru za svjetlovodne tehnologije Tehnološkog parka Vinkovci, ali smo sad odlučili dati priliku učenicima. Na ovom predavanju, kako doznajemo, učenici su mogli vidjeti kompletne materijale za optički internet, a osim toga mogli su vidjeti kako se vrši upuhivanje optičke niti u mikrocijev. Ovo stečeno znanje može im uvelike koristiti ako žele ići na fakultet, odnosno ako žele pokrenuti svoj vlastiti posao, naglasio je Gilja. Ovo zanimanje nije samo rezervirano za elektrotehničare, zato što tu ima puno građevine i drago nam je da nam i građevinski sektor iz tehničke škole se obraća za ovaj trening, za edukaciju. Oni će vidjeti što ih može u buduće očekivati na tržištu rada, što ja mislim po meni da je najbitnije. Ukoliko žele ići na fakultete, imat će dobro predznanje, a ukoliko žele odmah nakon završetka srednje škole, mogu pokrenuti vlastiti posao ili se zaposliti u brojnim tvrtkama koji ovog trena u Republici Hrvatskoj u svim gradovima i općinama izvode, znači, u mreže optičke infrastrukture. Cilj ovakvih predavanja je priopćiti učenicima dijelove infrastrukture koje će izvoditi budući radnici, a sada učenici građevinskog, strojarskog, elektrotehničkog i mehatroničkog usmjerenja. Prvi put smo došli ovdje u tehnički park, gledamo sada
predavanje o polaganju optičkih kablova. Izgleda jako zanimljivo. Rekli su nam kako zapravo se to zadnjih 30 godina isto polaže i kako će se polagati stvarno puno dulje od toga. Same ovakve edukacije dosta će razviti učeničke sposobnosti što se tiče ovih niti vezano uz same optiku, tako da vjerujem da će u budućnosti sam ovaj program se više razvijati i da će, znači, sama važnost se pokazati koliko je vezana ova struka za naše školstvo, a naravno i privredu i gospodarstvo. Kroz predavanje učenicima je pokazana oprema i materijal za izgradnju svjetlovodnih vodova i mreža, uređaj za strojno upuhivanje i spajanje svjetlovodnih kabela, te provedena osnovna obuka iz optoelektronike. I kako doznajemo, naučili su sve, od načina gradnje i održavanja mreža, pa sve do mjera zaštite zdravlja i sigurnosti radnika i zaštite okoliša. Na području Vukovarsko-srijemske županije trenutačno je u osnovnim školama u provedbi 15 projekata. Svi ti projekti uvelike pomažu u opremanju škola, ali i na dogradnji i stjecanju novih znanja kako učenika, tako i nastavnika. Čulo se to između ostaloga i na završnoj konferenciji projekta STEM program u osnovnoj školi u Starim Jankovcima, koji je trajao 18 mjeseci, zahvaljujući kojem su opremljene učionice informatike, kemije, biologije i prirode. Održano je oko 150 radionica uz sudjelovanje 200 učenika, kako onih darovitih, tako i učenika s teškoćama u razvoju. U ovoj učionici u kojoj se održava nastava iz kemije, biologije i prirode, mnogo toga je novoga, zahvaljujući upravo projektu STEM programu u osnovnoj školi u Starim Jankovcima. Dobili smo stolove, stolice, dobili smo sav pribor i kemikalije koji su nam dostajali za izvođenje praktične nastave iz kemije, isto tako iz biologije i iz prirode. Za učenike to znači individualan pristup u praktičnom radu i svakako daleko više mogućnosti upoznaje sebe kroz predmete kemije, biologije ili prirode. Učenici su do sada radili pokuse grupno, njih 5-6 u grupi, međutim sad su dobili mogućnost da svaki učenik ima svoje radno mjesto i da može individualno raditi praktičan rad, odnosno pokuse iz kemije i ostalih predmeta. A što to konkretno znači kada je riječ o informatičkoj učionici koja je zahvaljujući projektu opremljena novim računalima, 3D printerom, robotima, robotskom rukom i VR naočalama, doznali smo od ovo dvoje učenika. Matej se oduševio robotima. Zanima me inače kako se oni sastavljaju, naprave i kako se ti zbog struje elektronike. Mene najviše onako malo više me vuče na elektroniku kako se to radi, voze, jer ja sam inače volio te autići i onda me zanimao kako su se oni sastavljali, kako su se kretali, na šta su išli, na šta su se upravljali. I Vila je imala svoju priču zašto su joj baš VR naočale tako primamljive. Jako mi se sviđa da što preko njih možemo gledati svakake filmove, neke crtače i slično. Još možemo igrati neke realistične igre i sve izgleda puno realističnije i kao u pravom svijetu. Ono što je najvažnije, uz novu opremu projektom je ostvarena prijeko potrebna nadogradnja koje, kada je riječ o znanju, nikada dosta. Vila nam je navela i neke primjere. Zato što sam naučila, na primjer, kako napraviti struju pomoću krompira i slično. I to će mi najvjerojatnije pomoći u daljem životu. Pa djeca su stekla različite vještine kroz ovaj STEM projekt koji će im pomoći u budućnosti za njihovo učenje i za njihov napredak. Kako njima će pomoći, tako će i nama isto. U okviru 5 programa predviđenih projektom održano je 150 radionica, a sudjelovalo je oko 200 učenika. Tih 5 programa je bilo STEM kroz školski vrt, mladi programeri, STEM osnove, STEM plus i mali poduzetnici i aktivni građani. Završna konferencija projekta bila je prigoda da se široj javnosti predstave svi benefiti koje je školi donio. Sam projekt je težak 535.000 eura, od toga je 85% financiran iz fondova, a 15% je iz nacionalnih sredstava. U našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji, u našim školama, ovakvi projekti su izuzetno velike važnosti, tako da imamo 15 osnovnih škola koje su sada u projektu STEM.
Ovaj Jankovački završava 11. ožujka, a trajao je 18 mjeseci. Iskustva su i više nego pozitivna, a benefiti višestruki. Toliko za večeras, još samo podsjetnik na najvažnije današnje vijesti. Najava premijera Andreja Plenkovića da će se Hrvatski sabor raspustiti najkasnije 22. ožujka te da će se parlamentarni izbori održati prije europskih, u bitnome je definirala i mogući datum izbora. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvođeno županom Damirom Dekanićem posjetilo općinu Gunja. Tehnološki park Vinkovci u vlastitom edukacijskom centru za svjetlovodne tehnologije pokrenuo projekt edukacije učenika tehničkih škola. Kraju priveden projekt STEM program u osnovnoj školi u Starim Jankovcima trajao je 18 mjeseci, kroz provedbu opremljeno nekoliko učionica. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam za pozornost i doviđenje.